Školujući se na Bečkoj i Minhenskoj akademiji u vrijeme kada je val secesije zahvaćao europsku likovnu pozornicu, mladi je hrvatski slikar Robert Auer usvojio odrednice novoga smjera, te kao jedini hrvatski slikar izlagao na Minhenskoj secesijskoj izložbi 1896. Nakon studija pridružio se takozvanoj Zagrebačkoj šarenoj školi i ušao u krug koji se formirao oko Vlahe Bukovca, spreman podržati samosvjesne napore usmjerene većoj slobodi umjetničkog izražavanja, ali se istodobno svojim načinom slikanja ipak zadržava u okviru akademskog realizma. Već 1895. Auer je pomogao Bukovcu pri oslikavanju svečanog zastora za HNK, a za drugu izložbu Društva hrvatskih umjetnika 1900. naslikao je prelijep secesijski plakat. Radio je isprva kao nastavnik u obrtnoj školi, zatim kao profesor na akademiji, sve dok sa svojom suprugom Leopoldinom Auer-Schmidt, također slikaricom, 1897. nije osnovao privatnu slikarsku školu. Ne obazirući se na ponešto drukčije smjerove razvoja moderne umjetnosti, tijekom duge i bogate karijere dosljedno je ispravljao i stilizirao svijet, tražeći idealnu formu, pritom sve češće zapadajući u rutinu i ponavljanje. Spretno ovladavanje bojom i dinamikom svjetla u toploj i privlačnoj atmosferi osigurali su mu, međutim, brojne narudžbe, a veliku je popularnost stekao kao vješt portretist i majstor ženskog akta. Sliku o Robertu Aueru potpunio je slučajno otkriven opsežan i intrigantan erotski opus koji ga predstavlja kao sjajnog crtača, te kojim je u intimi svog ateljeja u Nazorovoj ulici nerijetko, nimalo diskretno i bez autocenzure, drsko i odvažno otkrivao skrivene ljudske snove i pritajene želje. Svojedobno vrlo tražen i prihvaćen, Robert Auer umro je 8. ožujka 1952. u Zagrebu, već donekle zanemaren od kritike koja je njegovu umjetnost proglasila prevladanim i sladunjavim ostacima građanske kulture.